razini države epidemiološka situacija bolja, na krajnjem jugu se pogoršala. Zbog porasta broja novozaraženih, stožer će sutra predložiti zatvaranje svih škola od Konavala do grada te prelazak na online nastavu. Uskoro bi trebalo početi masovno cijepljenje protiv koronavirusa. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u pripremi 10 punktova. Liječnici apeliraju na strpljenje. U susret izborima pratimo situaciju na lokalnoj sceni. Valentin Dujmović, mogući je kandidat HNS-a za mjesto župana, otkrio je kako su u tijeku pregovori sa SDP-om. Branko Bačić pak na navode kako dio članova HDZ-a nije zadovoljan izborom Jelke Tepšić za Frankovićevu zamjenicu, poručuje kako ne zna odakle takve informacije dolaze. Stanovnici naselja iznad stare gradske jezgre, koji na 15 metara asfalta čekaju više od 30 godina, ponovno stali pred naše kamere, poručuju kako se osjećaju kao građani drugog reda, a već godinama samo slušaju isprazna obećanja gradskih vlasti. I onda sam osobno bio kod gospara gradonačelnika Mata Frankovića, on mi je obećao 100% da će napraviti ti 15 metara da će spojiti. Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Proteklih dana na krajnjem jugu Hrvatske, točnije na području općina Župa Dubrovačka i Konavle te u gradu Dubrovniku, svjedočimo porastu u brojevima novozaraženih koronavirusa. S obzirom na situaciju, načelnik stožera civilne zaštite naše županije istaknuo je kako će predložiti zatvaranje svih škola na području Dubrovnika, općine Župa Dubrovačka i Konavle, te prelazak na C model, točnije online nastavu. Škole bi na C model mogle prijeći već i prije ponedjeljka, navodno već u četvrtak. Sutra ćemo se naći, dakle, i stožer će vrlo vjerojatno predložiti osnivačima, dakle, gradu Dubrovniku i Dubrovačko-neretvanskoj županiji da ide prema školama, dakle, osnovnim i srednjim školama osim završnih razreda, da se nastava prebaci na model C, odnosno online nastavu. A u našoj županiji u protekla 24 sata zabilježeno je čak 67 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Oporavilo se 39 osoba u općoj bolnici Dubrovnik, hospitalizirano je 36 osoba pozitivnih na COVID-19. Od čega 4 pacijenta zahtijevaju intenzivnu skrb. Nažalost, preminula je jedna muška osoba iz Konavala. Na razini države 343 nova slučaja. Trenutačno je u Hrvatskoj zaraženo oko 2200 osoba, a nešto manje od 800 ih je hospitalizirano. U protekla 24 sata, nažalost, preminulo je 13 osoba. A uskoro bi trebalo započeti i masovno cijepljenje protiv koronavirusa. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u pripremi je 10 punktova na kojima bi cijepljenje trebalo biti dostupno populaciji, međutim, o točnom datumu početka još uvijek se ne može niti nagađati. Županijski zavodi za javno zdravstvo već ovoga tjedna trebali su pripremiti punktove na kojima bi uskoro trebalo krenuti masovnije cijepljenje, kao i liječničke timove koji će za taj posao pogoniti epidemiologe, obiteljske liječnike te liječnike medicine rada. To ponajviše ovisi o količini cjepiva, a ta bi količina od sada prema najavama trebala biti znatno veća. Ipak o točnom datumu masovnog cijepljenja u Dubrovačko-neretvanskoj županiji prema riječima ravnatelja Doma zdravlja Dubrovnik Branka Bazdana još uvijek se ne može niti nagađati. Mi za sad dobivamo od Zavoda za javno zdravstvo, dobijamo po 500 doza pa ih onda raspodijelimo na naših 39 ordinacija, tako da su neki cijepili po 30, neki po 20, neki po 10. Bazdan objašnjava kako se cijepljenje trenutačno odvija u ambulantama obiteljske medicine, a kada u županiju pristigne veća količina cijepiva, u pripremi je otvaranje 10 punktova za cijepljenje diljem naše županije. Za sada će se cijepiti, dok ne dođe veća količina cijepiva, će se cijepiti po ordinacijama. Još uvijek je u tijeku cijepljenje populacije starije od 65 godina i zdravstveno kompromitiranih osoba, nakon čega slijedi cijepljenje opće populacije koje uvelike ovisi o količini distribuiranog cjepiva.
Mi bi bili najsretniji da dobijemo odjedanput ogromnu količinu cjepiva i da pocijepimo što veći broj pučanstva u kratko vrijeme, jer je to u biti i smisao cijepljenja, da što prije zaštitite rizične skupine i stvorite kolektivni imunitet. Međutim, ovim tempom, objašnjava i on, oni koji su se cijepili prvi već će izgubiti imunitet, dok na red za cijepljenje dođe posljednji dio populacije. Nažalost, mi kao liječnici obiteljske medicine, koji, znači evo opet govorim, dakle smo krajnji izvršitelji i odradit ćemo cijelo to cijepljenje, zadnji dobijemo informaciju. Liječnici obiteljske medicine još uvijek apeliraju na činjenicu da se svi zainteresirani za cijepljenje moraju strpjeti dok se ne procijepe prioritetne skupine, a prema najavama idući tjedan u Hrvatsku stiže više od 90.000 doza različitih cjepiva, što je najviše do sada. A pratimo i situaciju na političkoj sceni u susret izborima. Predsjednik županijskog HNS-a Valentin Dujmović mogao bi biti kandidat stranke za mjesto župana. Kaže kako od kandidature ne bježi, no kako su u tijeku pregovori sa SDP-om, te će po okončanju istih znati u kojem sastavu izlaze na izbore. Maro Hajdar Hođić, Marko Giljača, Nikola Dobroslović, a sad i Valentin Dujmović. Hoće li biti kandidat HNS-a za župana, Dujmović zasad ne otkriva, jer kaže pregovori s potencijalnim koalicijskim partnerima su u tijeku. Ukoliko predsjedništvo županijske organizacije donese takvu odluku, ja neću bježati od kandidature za župana. Trenutno razgovaramo sa SDP-om. Mislim da ovaj vikend ćemo imati dodatne razgovore. Čujemo se, komuniciramo. Malo je zapelo, ali evo, vidjet ćemo kako će to završiti. Zapne uvijek na broju mjesta na listi. Andro Vlahušić, koji je na proteklim lokalnim izborima podržavao Dujmovića, a nedugo zatim izašao iz HNS-a, nedavno izjavio kako bi mogao imati listu na županijskoj razini ili će podržati SDP, očito pritom računajući i na HNS ukoliko se potvrdi suradnja tih dviju stranaka. No čini se kako to ipak nije u Dujmovićevom planu. Sa Androm Vlahušićem nisam razgovarao 4 godine, tako da evo, a i ne ulazim u to ko će imati ovoga listu još na županijskoj razini. Sigurno je to da HNS će sudjelovati na izborima, da li u koaliciji ili samostalno, vidjet ćemo u narednih 10 dana. Odnosi Dujmovića i Vlahušića zategnuti su još od proteklih izbora. Bivši gradonačelnik nedavno je izjavio i da mu je Dujmović bio zamjena na izborima za čelnika grada i da nije dobio povjerenje građana jer nema dovoljno političkog iskustva. Rekao je i kako HDZ očito ima povjerenje u njega dok ga je zadržao na poziciji zamjenika generalnog direktora Hrvatskih voda. A inače, HNS je 2017. na županijskoj razini dobio oko 4700 glasova za listu, oko 2500 glasova za kandidatkinju. U izbornom ciklusu 2013. nastupili su u koaliciji sa SDP-om i HSS-om i dobili veći broj glasova. Pa ipak Dujmović vjeruje da bi i samostalan izlazak na izbore polučio dobre rezultate. Pa mislim da ne bi trebalo biti problema da HNS napravi odličan rezultat. Ono što je sigurno činjenica da je bitno ući u drugi krug. Najviše šanse za drugi krug ima naravno HDZ-ov kandidat i aktualni župan Nikola Dobroslović, ali onaj ko uđe u drugi krug, tu je sve otvoreno. Konačna odluka u kojem će sastavu na izbore trebala bi biti poznata za nekoliko dana. A u Dubrovniku su sve glasnija šuškanja kako pojedini članovi HDZ-a nisu zadovoljni Jelkom Tepšić kao kandidatkinjom za zamjenicu Mata Frankovića. Takve navode danas je demantirao Branko Bačić. Točno su 83 dana do lokalnih izbora. Stranke javno izlaze sa svojim kandidatima, zahuktava se situacija. Čelnik Dubrovačko-neretvanskog HDZ-a Branko Bačić tvrdi, oni imaju kandidate za sve jedinice lokalne samouprave u našoj županiji. Svi su gradski i općinski i županijski odbori, županijski odbor naš Dubrovačko-neretvanske županije, odlučili o svojim kandidatima, odnosno kandidatkinjama za predstojeće lokalne izbore koji će se održati 16. svibnja. Odluke su za sve donesene, a sam trenutak predstavljanja kandidata ćemo utvrditi kad odlučimo da je to primjereno. I dok HDZ-ovi politički oponenti sazivaju konferencije za medije o kandidaturi Nikole Dobrosavića i Joška Cebala za župana i zamjenika, doznali smo tek iz stranačkog priopćenja. Gospodin Dobroslavić i gospodin Cebalo rade i u punom angažmanu na provođenju programa koji je bio zacrtan za ovaj mandat. Ne treba Nikoli Dobroslaviću se posebno predstavljati,
On je naš kandidat i on se svojim radom u proteklih 12 godina itekako predstavio ovoj županiji. Izazivači su oni koji trebaju medijsku pozornost. Još prije odluke o kandidatima za županijsku razinu javno su curila imena onih koji bi voljeli zasjesti u Dobrosavićevu stolicu. Navodno postojali su nesuglasice oko Dobrosavićeve kandidature. Ja ne znam odakle vama te informacije. Ja mislim da bi ja trebao imati dobre i pouzdane informacije. Ja ne znam koje to unutar Dubrovačko-neretvanske županije očekiva da će biti kandidat Hrvatske demokratske zajednice osim Nikole Dobroslavića. A Dubrovnikom se šire nagadanja kako dubrovački HDZ-ovci nisu oduševljeni kandidaturom Jelke Tepšić za zamjenicu gradonačelnika. Bačić i to demantira. Pa i to je meni prva informacija. Ja ne znam odakle vama te informacije. Ja sam u svakodnevnom kontaktu ne samo sa gradonačelnikom, nego sa brojnim HDZ-ovcima grada Dubrovnika. Nikad nisam čuo da postoji prijepor oko izbora do gradonačelnika, odnosno do gradonačelnice. U Dubrovačko-neretvanskom HDZ-u tako čuli ste, cvatu ruže. U Dubrovniku, biseru Jadrana u 21. stoljeću stanovnici jednog od elitnijih gradskih naselja godinama mole gradske vlasti da im omoguće dostojne životne uvjete. Poručuju kako se nakon toliko godina ignoriranja njihovih apela osjećaju jadno i bjedno. U mjesec dana ovo je već drugi put da su stali pred naše kamere. Ogorčeni stanovnici naselja Poviše stare gradske jezgre na 15 metara asfalta čekaju preko 30 godina. Prva butiga im je na Pločama, odlagalište otpada na magistrali, hitne službe im nemaju kuda prići, a zbog neadekvatne prometne povezanosti o autobusnoj liniji kažu mogu samo sanjati. Poručuju kako se osjećaju kao građani drugoga reda, a već desetljećima od nadležnih slušaju samo obećanja. I nekako se osjećam jadno i bijedno i smiješno kad moramo uvijek te iste stvari ponavljati kao da molimo neki dan života od vlasti. A ja mislim da je ovo 21. stoljeće grad Dubrovnik u kojem bi trebali građani živjeti život dostojno građana. Tražimo da se probije da ovo malo 15 metara, ako tražimo puno, onda ja ne znam što bi rekao. 15 metara puta za jedan Dubrovnik. Elitni dio grada Poviše stare gradske jezgre sve je samo ne elitan. Serpentine još iz doba Austro-Ugarske i uska nerazvrstana cesta koja na jednom kraju završava nigdje, a na drugom kraju izlazi na magistralu nepreglednim i opasnim po život spojem, svakodnevica su stanovnika ovog naselja. Već godinama apeliraju na nadležne pokušavajući ukazati na svoj problem, a isto toliko godina slušaju obećanja koja se do danas nisu ispunila. Uradit će se nešto, ali evo, nikad se još ništa nije ni pomaklo milimetra. I svi dosadni gradonačelnici mogu doći u našu kožu pa da se zamislu kako je nama. I da mi ovo što tražimo nešto što je ljudski i što bi oni isto sebi željeli da imaju. O problemima stanovnika ovog gradskog naselja već smo izvještavali, a još početkom veljače ove godine upit smo poslali i gradskoj upravi. Zanimalo nas je postoje li aktualni projekti koji za cilj imaju rješavanje gorućih problema stanovnika ovog naselja, postoje li namjera gradske uprave za rješavanje problema prometne infrastrukture i kako grad Dubrovnik gleda na činjenicu da cijelo gradsko naselje nema adekvatan prilaz za osobe s invaliditetom i hitne službe. Međutim, iz gradske uprave nismo dobili niti jedan odgovor. I onda sam osobno bio kod gospara gradonačelnika Mata Frankovića, on mi je obećao 100% da će napraviti ti 15 metara da će spojiti. Pa ja mislim da mi kao građani ovoga dijela grada svojom masom nismo uopće važni glede izbornog tijela, da se više prate radovi u Mokošici ili u Lapadu gdje je veća količina ljudi, gdje imaju svoje glasače. Ali evo, nažalost, i mi smo građani ovoga grada. Ogorčeni su činjenicom kako se u gradu Dubrovniku u 21. stoljeću moraju boriti za osnovne životne uvjete. Iako se pred lokalne svibanjske izbore mahom rješavaju problemi i niču nova gradilišta, poručuju kako se osjećaju potpuno zaboravljeno od svake gradske vlasti.
Postanovi u Mokošici i dalje su u fokusu zainteresirane javnosti. Đonita Lazarević jučer je podsjetila na obećanje gradonačelnika od prije godinu dana kako će bar jedan stan biti prilagođen osobama s invaliditetom. Danas iz gradske uprave poručuju kako će to obećanje i ispuniti. Za samo dva dana gradski vijećnici raspravljat će o odluci o davanju u najam gradskih stanova namijenjenih mladim obiteljima. Đonita Lazarević jučer je ukazala na pojedine manjkavosti u odluci koje se tiču osoba s invaliditetom, a podsjetila je i na obećanje čelnika grada. Smatram da je lijepo da tako na jedan stan dobiju obitelji koji jesu u potrebi, ali isto tako se nadam da će jedan post stan, jer je tako bio i dogovor u prvom mjesecu prošle godine, da bi jedan stan bio prilagođen za osobe s invaliditetom i da bi to bila jedna stambena zajednica. Pa evo, ja se nadam da će takav jedan stan biti za naše osobe s invaliditetom i da će se to riješiti. Hoće li među izgrađenim stanovima biti i onih koji su prilagođeni osobama s invaliditetom, pitali smo i gradsku upravu. Zaprimili smo sljedeći odgovor. Samim projektom izgradnje stanova u Mokošici predviđena je mogućnost prenamjene 12 stanova u prizemljima zgrada za potrebe osoba s invaliditetom. Jedna zgrada sadrži 6 stanova koji se mogu prenamijeniti, 3 u jednoj dilataciji, 3 u drugoj. Potreba prenamjene stana ovisi o stupnju invaliditeta osobe. Budući su odlukom o davanju u najam stanova u vlasništvu grada Dubrovnika s mogućnošću kupnje u svrhu rješavanja stambenog pitanja definirani uvjeti i kriteriji kao i bodovanje, ne može se unaprijed odrediti kolika će biti potreba za prenamjenu stanova, odnosno koji broj osoba s invaliditetom će zadovoljiti navedene uvjete te kriterije. A upravo je bodovanje još jedna od točaka prijepora pojedinih udruga i grada Dubrovnika. Naime, u odluci stoji na koji će se način rasporediti bodovi ukoliko podnositelj zahtjeva ili članovi obitelji imaju utvrđen stupanj invaliditeta. Kao što je ranije Lazarević rekla za DUTV, sporno je to što bi prema tim kriterijima osobe s najtežim invaliditetom dobile 15 bodova, dok bi obitelji djece s teškoćama dobile 12. Komentar na tu situaciju tražili smo i od pravobraniteljice za osobe s invaliditetom. Kako neslužbeno doznajemo, pravobraniteljica je još u studenome slala gradu Dubrovniku dopis sa svojim prijedlozima. Predložili su nešto drugačiju raspodjelu bodova. U upitu kojeg smo poslali pravobraniteljici tražili smo očitovanje o najnovijoj verziji odluke grada Dubrovnika, a odgovor ćemo po primitku objaviti. Biće svakako zanimljivo čuti što kažu na moguću diskriminaciju koju je za Dubrovačku televiziju spomenula Đonita Lazarević. Sve ipak ovisi o predstojećoj sjednici gradskog vijeća i tijeku rasprave, nakon koje bi se trebali znati jasni i konačni kriteriji za davanje spomenutih stanova u najam. A u tijeku su radovi na rekonstrukciji rive u Donjem Čelu. Danas su ih obišli župan Nikola Dobrostavić sa zamjenikom Joškom Cebalom i saborski zastupnik Branko Bačić. Svi poručuju kako radovi napreduju odlično, te je sve i ispred rokova. Riva u Donjem Čelu na otoku Kalamoti sagrađena je još 1924. godine i bila je u jako lošem stanju. Ističe to ravnatelj Županijske lučke uprave Dubrovnik Željko Dadić. Nakon izrade projekta krenulo su u rekonstrukciju i to prije 4 mjeseca. Produljenjem na 65 metara i proširenjem na 11 metara dobit će se jedan funkcionalan objekt, odnosno riva, gdje će se moći i vršiti iskrcaj robe, tereta, putnika, tako da radimo rivu, ajmo reći, za idućih 100 godina. Radove su danas obišli predstavnici Dubrovačko-neretvanske županije. Predstavnici izvođača uvjeravaju, ispred su rokova i to 7 do 8 tjedana. I radovi su iznimno složeni u naravi logistički iz razloga činjenice da sav materijal, sva tehnologija, svi strojevi se moraju dovesti putem mora i da se velika većina radova odvija s morske strane. Inače, riva u Donjem Čelu jedan je od lučkih projekata na kojima radi Dubrovačko-neretvanska županija, a vrijedni su više od 700 milijuna kuna. To su veliki projekti, vrlo važni za povezivanje naše županije. Zahvalni smo Vladi Republike Hrvatske i Ministarstvu mora što nas je razumjelo i podržalo u ovim projektima. Njihova vrijednost je enormna, dakle ovi za koje smo osigurali financiranje iznose 600 milijuna kuna, a još 160 milijuna očekujemo vrlo skoro ugovore, znači za Pernu i za Polačište.
Ukupna vrijednost rekonstrukcije rive u Donjem Čelu je oko 30 milijuna kuna, od čega je 85% financirano iz europskih sredstava, a ostalih 15% iz državnog proračuna. Rok za završetak radova je prosinac ove godine. Već se dulje vrijeme govori o uređenju platoa Gradac, koji do sad nije bio reprezentativan dio grada u blizini povijesne jezgre. U studenom prošle godine potpisan je ugovor za izvođenje radova ozelenjivanja, a tad je najavljen početak radova kroz dva tjedna. Mija Medvidović o napretku radova razgovarala je sa direktorom sanitata. Još uvijek se čeka na cjelovito uređenje platoa Gradac, koji će i nakon uređenja zadržati postojeću namjenu parkirališta za građane s povlaštenim parkirnim kartama. Sanitat je potpisao ugovor s tvrtkom Texom Olior, a u studenom prošle godine direktor sanitata kazao je kako je rok završetka izvođenja radova 120 kalendarskih dana. Radovi idu u zadanom tijeku, nešto jesmo sitno u zakašnjenju s obzirom na vremenske uvjete koji su bili zadnjih 20 dana, međutim vjerujemo da ćemo isto tako u zadanom roku uspjeti završiti radove. Tabak danas ističe kako će radovi biti gotovi do kraja ožujka, a sve je financirano iz vlastitih sredstava sanitata koja su osigurana u posljednje 3 godine iz poslovanja. Osvrnuo se i na broj parkirališnih mjesta koja će biti dostupna po završetku radova. Nešto manje, ali to su više mjesta koja su i do sada bila nelegalno, znači postavljena, odnosno zagrađivale bi prolaze i sve ostalo. Ostali broj parkirnih mjesta koji bi sajmo reći uklopio isto, ostat će isti. Trenutačno se odvijaju ukupni radovi hortikulture i parkirališnih mjesta. Postavljen je znači sustav za rast korijena, stabla su u dobavljača došla, tako da očekujemo kroz 10 dana da će biti postavljanje stabala, već se rade i obrubi okolo, tako kroz 10 dana očekujemo također i betonske radove, i tako da govorim kroz 20 dana očekujemo da će se biti gotovo. Inače, cijena ove investicije uređenja iznosi više od 3 milijuna i 300 tisuća kuna plus PDV. Bez iznenađenja u osmini finala Kupa Hrvatske, više zna kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobra večer. Nogometaši Slaven Belupa opravdali su ulogu favorita u osmini finala Kupa Hrvatske. Na stadionu u Lapadu protiv nogometaša Goška Dubrovnika 1-9-1-9 slavili su rezultatom 4-1. Sa brojem 16 Gamara. Momčad Slaven Belupa je već u 53. sekundi stigla do prednosti preko Kristijana Iličića. Nakon toga bilježe se pokušaj Cicijelja i Caputa, a u 44. minuti, nakon ubačaja iz kornera Anela Topuzovića, najviši u skoku bio je Luka Matić za 1-1. Četvrta minuta, Slave domaći 1-1. S tim se rezultatom otišao na odmor, a u nastavku gosti koriste nesmotrenost u obrani domaćina i odlaze preko Knela na drugu prednost u 62. minuti. U 80. novi pogodak Slaven Belupa. Nakon slobodnog udarca gosti su pobjegli u kontru te otišli na nedostižnih 3-1 preko Gamare. Gamara je na udarcu i Gamara će pogoditi u 80. minuti. Gošk 1, Slaven Belupa 3. U 89. minuti za konačnih 4-1 pogodio je Kim Hyun-woo. Na kraju utakmice trener domaćih ne može biti nezadovoljan obzirom kako su njegovi igrači prikazali dobru igru nakon više od 3 mjeseca bez utakmica. Pa jest, dobro smo se držali, to prvo poluvrijeme, 1-1 je završilo i početak drugog, međutim drugi gol nas je presjeko i vidi se da nam fali malo i ritma, utakmica, i nadam se do prvenstva da ćemo se tu vratiti, ipak ovo je prvoligaš i ja čestitam mojim momcima na htjenju i borbi. Slaven Belupo ispunio je svoj cilj i plasirao se u četvrtfinale, a za prikazanu igru domaćih trener Tomislav Stipić imao je samo riječi hvale.
Gošk razigran, rastečan, energetski napunjen. Morate znati da preko 1240 ekipa želi doći u osminu finala i Gošk je bio tu, znači među zadnjih 16. I to govori o radu u klubu, o igračima, o energiji, o mentalitetu ovih ljudi ovdje. Prihvatili su nas fantastično, doveli igru na nož. Znači, baš smo ono bili u trenucima malo i ludi na sebe i ljuti, jer je Gošk baš ono stvorio domaću atmosferu i bilo je dosta ljudi, valjda su se negdje uvukli ispod žice. Tako da svaka čast domaćinu na borbi, na srcu i mojoj ekipi koja se vratila, znači, u odlučujućoj fazi na stazu pobjede. Gošk Dubrovnik 1919 ovim je porazom ispao iz daljnjeg natjecanja, dok će Slaven Belupo u četvrtfinalu igrati protiv zagrebačkog Dinama. Juniori vaterpolskog kluba Jug potpuno zasluženo su osvojili titulu prvaka Hrvatske. Nakon što su u doigravanju ostvarili svih 5 pobjeda, momčad trenera Đanija Pecotića bila je uvjerljiva u polufinalu te u finalu protiv splitskog Jadrana s čak 7 pogodaka razlike. U početku smo se mučili, gubili smo čak i 2-0 na kraju prve, nismo mogli realizirati neke šanse, ali kasnije kad smo uhvatili ritam utakmice, sve je to došlo na svoje i zasluženo smo osvojili finale. Osim momčadskog pokala i medalja, što si još osvojio? Osvojio sam titulu za najboljeg igrača, ali to je manje bitno, to je zasluga cijele ekipe. I zahvaljujem svim trenerima i svim svojim igračima, treneru Đanju Vijeku i Paulu. Sinoć u sportskoj emisiji Time Out gostovao je Blaž Pezo, predsjednik Županijskog nogometnog saveza. Istaknuo je kako je 80 momčadi u organizaciji saveza od najmlađe kategorije U8 do mlađih juniora. Za 13 dana, iako još neslužbeno, trebala bi početi prva županijska nogometna liga, a tjedan nakon i drugi razred županijskog nogometa. Predsjednik Saveza je kazao kako nije došlo do gašanja klubova zbog pandemije koronavirusa i nedostatka sponzora, a kako je Savez napravio dosta po pitanju pomoći prema klubovima. Novost u kupu i ove godine je naravno zbog ove situacije sa COVID-om i zbog manjih financijskih mogućnosti klubova. Dali smo mogućnost da kup natjecanja ne bude obavezno, tako da evo, očekujemo do sutra, preko sutra da će se klubovi javiti, poslali mi dopis da se izjasne. Da li žele nastaviti u kup natjecanja ili ne žele. Prijavljeno je 80 momčadi u organizaciji Županijskog nogometnog saveza od prednatjecatelja do mlađih juniora, a najbrojnija je kategorija U10 gdje sudjeluju 24 momčadi. To je ono što bi trebalo biti nekakav najvažniji posao. Kategorija U8, U10, U12, U14, U17. Tako je, od najstarijih do juniorskih kategorija. Da. Preko 80 ekipa se natječe u županijskim ligama i to je preko 1400 natjecatelja, dječaka koji, i curica koji se natječu u tim ligama, i to je ono što nas veseli. Organizirani smo naravno u manjim kategorijama, smo organizirani na bazi Neretva, Pelješac, Korčula, otoci, Dubrovnik sa okolicom, tako da pokrivamo praktično cijelu županiju. Nastavak natjecanja mlađih kategorija očekuju se 21. ožujka, a detaljnije informacije uskoro se mogu pogledati na službenoj web stranici Županijskog nogometnog saveza. S nogometom smo otvorili i zatvorili današnje sportske vijesti. Do sutra, lijep pozdrav! A vrijeme i u danima pred nama bez većih promjena. Sutra pretežno sunčano, no ujutro mjestimična magla, uglavnom u unutrašnjosti. Vjetar na kopnu slab, na Jadranu umjeren sjeverozapadni, a u noći i prije podne uz obalu bura. Najniža temperatura zraka od -1 do 4, na Jadranu od 6 do 10, a najviša dnevna uglavnom između 16 i 21 Celzijev stupanj. U našoj županiji sutra sunčano, temperature u porastu, jutarnja 10, a dnevna 19 Celzijevih stupnjeva. U gradu također sunčano, temperatura zraka od jutarnjih 6 do dnevnih 18 Celzijevih stupnjeva.
u danima pred nama vrijeme na dubrovačkom području stabilno uz obilje sunca. Biometeorološke prilike će slično kao i prethodnih dana biti povoljne. Uz stabilne vremenske prilike koje će podržavati anticiklona iznad naše zemlje, u jutarnjim je satima moguća magla i niskana oblaka, osobito u unutrašnjosti zemlje. Zbog toga se plućne i srčane bolesnike upozorava na adekvatnu zaštitu. Danju će uz visoke temperature zraka za ovaj dio godine i sunčano vrijeme mnogima biti ugodan boravak na otvorenom. Upozorava se i na izbjegavanje suvišnih napora koji kod osjetljivih meteoropata mogu uzrokovati umor. U nastavku programa od 20 sati ne propustite emisiju Točka gledišta. Gosti su kandidati za gradonačelnika Maro Kristić ispred Mosta i Jadran Barać ispred SDP-a. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav!